Danas mi iz obitelji Ricci otkrivamo je li Seul zaista vrijedan sve te pompe s K-pop glazbom koja je osvojila svijet, najluđom i najčudnijom uličnom hranom i super poznatom kawaii zabavom. Zato nastavite gledati do kraja kako biste saznali odgovor, jer smo potrošili više od $100,000 na ovaj video. Koreja je poznata ne samo po ukusnoj uličnoj hrani, već i po nekim stvarno čudnim stvarima u koje ne biste vjerovali. I počinjemo s ramen knjižnicom. Ovdje prodaju ogroman izbor instant ramena, tako da je vrlo lako pronaći točno onaj okus koji ćeš voljeti. Od najblažeg do super ljutog. A sada je vrijeme za jelo. Pogledaj ovaj stol, to je divovsko pakiranje ramena. A sada ćemo odabrati 3 ramena za nas. Postoji čak i ramen sa sirom. Evo kutije s ramenom. Pokazuju razinu ljutine. Postoji razina pakla. Evo 3 najbolja, a evo broj 1. Upravo unutar ove knjižnice možete napraviti svoj vlastiti ramen. Dodajte malo vode i skuhajte ga ovdje. Napravili smo najblaži ramen. Hajdemo ga probati. Zar te nije strah? Stvarno je ljuta. Vrlo ljuto. Sada mi cijela usta gore. Sljedeće mjesto je super popularan Michelin restoran s uličnom hranom gdje poslužuju živu hobotnicu koja se migolji u ustima. Lokalci je obožavaju jesti. Čekali smo u dugom redu, pogledali nagrade i napokon ušli. Kuhar je počeo pripremati hobotnicu točno ispred nas. Čak i nakon što je ulovljena nastavila se migoljiti. Donijeli su nam živu hobotnicu koja se doslovno miče na našem tanjuru. Iskreno, prizor nije nimalo privlačan. Pomjera se. Donekle jestivo. Jesi li ga stvarno žvaka? Sljedeće, kuhat će vas iz Squid Game gdje morate izrezati oblik bez da razbijete kolačić ili ćete biti eliminirani. Zapamtite, trebate ga lizati. Da, hajdemo to učiniti. Vau, tako je slatko. Šećerno. Ima okus karameliziranog šećera. Nervozan trenutak. Ne bih prošao izazov. Sada probajmo lokalni corn dog. Ovo je najpoznatije korejsko jelo, to je kukuruzna kobasica s sirom na štapiću. Sada da probamo. Kako je? Ovo je stvarno dobro s puno sira. I na dnu je kobasica. Sada ćemo jesti korejski novčić od tijesta sa sirom. Kuhar je stavio 2 velika komada sira unutar tijesta. Miriše jako dobro. Mama i ja smo zagrizle. Tako sirasto. Ukusno. Ovo je najbolje jelo ulične hrane do sada. Ovo je trendi. Krompir na štapiću. Ukusno, baš kao pomfrit. Sljedeće imamo sirovu mljevenu govedinu s žumanjkom. Pretpostavljam da trebaš pomiješati. Probajmo. Stvarno ukusno. Dobar tek. Bolje od hobotnice. U redu, vidjet ćemo. Iskreno, stvarno je dobro. Ali ne bi ovo jeo redovito. Zatim smo otišli u restoran koji pravi najpoznatije knedle u Koreji. Sada ćemo nas 3 jesti knedle. Osvojio je Michelin za ove knedle 8 godina zaredom. Hajdemo ih probati. Stvarno je vruće. Tako je vruće. Ukusni knedli. Vrlo sočno. Ukusno i vruće, ali tako dobro. Ukusno je. Neki od najboljih knedli koje sam ikad probao. Nalazimo se u neobičnom kafiću gdje sve izgleda kao crtić. Osjećaj je kao da smo zakoračili u retro animiranu emisiju. Imamo crno-bijele deserte i pića. Sve se čini dvodimenzionalno. Osjećaj je kao da smo unutar igre. Gimik kafića je da je sve crno-bijelo, tanjuri, šalice, čak i dezerti. Hajdemo ih sada probati. Nadam se da je sve ovo stvarno, ne crtani. Stvarno ukusno. Wow, upravo sam dobio dodatne živote. Čak ni limunada ovdje nije normalna. Ovo je tako cool. Nalazimo se u najčudnijem kafiću u ovom videu. Unutra ima puno akvarija s raznim vrstama riba. Kafić također ima puno zelenila i drveća. Osjećaj je kao da smo u Avataru. Apsolutno. Osjeća se kao drugi svemir. Mislim, nikad nisam vidio ništa slično. Vrlo je čudno. Naručili smo ova pića i dezerte. Gotovo sva pića su plava. I imamo ove slatke male medvjediće na tanjurima. Kupio sam si tortu u obliku sira. Ajdemo probati. Medvjedi su prekrasni.
To je neka vrsta horror filma s Angelinom. Sada promiješajmo. Izgleda kao da su se kiseli gumeni bomboni pretvorili u limunadu. I evo, hladne plave kave. Vrlo neobično. Ovo je tako cool kafić u velikom gradu gdje se možete opustiti i uživati u ukusnoj hrani. Sada posjećujemo slatki kafić gdje nas već pozdravlja medvjed. Ovo je najslađi kafić koji ćete ikada vidjeti. Tako slatko. Zašto grle tu stvar? To je super slatka konceptualna trgovina s puno šarenih medvjedića, smajlića i zečića. Osim igračaka, ovdje možete uživati i u desertima i pićima. Ovo je najsmješniji slatki kafić u kojem smo ikad bili. Imamo tortu u obliku ružičastog medvjedića, a ovdje su 3 ružičasta latea. Ali prvo trebate promiješati ih slamkom. Ali ovo je bijelo. Jagoda ružičasti late. Lare? Da, to je late. Ima li kave? Je li to bijela kava? Pretpostavljam da da. Hoćemo li probati tortu? O, šteta. U redu onda. Oh. Puklo je. Više nije slatko. Izbola si mu oko vilicom. To je bila najslađa i najružičastija torta koju sam ikad vidio u životu. Sigurno je to najkawaii torta u ovom videu. I nakon posjeta najzanimljivijim kafićima u Seulu, uputili smo se na K-pop koncert. K-pop Demon Hunters trenutno je najpopularnija glazba koja dolazi iz Seula. Oni su na vrhu ljestvica. Njihova animirana serija je najgledanija na Netflixu, ali davno prije njih bio je Gangnam Style koji je osvojio svijet i dosegao gotovo 6 milijardi pregleda na YouTubeu. I povrh svega, to je Lisin omiljeni pjesma, pa smo otišli na koncert da to doživimo sami. Stigli smo na mjesto i požurili kupiti karte. I onda smo zajedno s ostalim Korejcima čekali da show počne. I napokon Psy je izašao i koncert je počeo. Ogromna gužva, vodeni show i gostujuće zvijezde. Sve je bilo sjajno i svi su plesali. I tada su čak izveli najveći hit godine, Epitome. I tijekom pauze između pjesama, snimatelj je odlučio snimiti Lisu i Hae-ryung. Stavili su ih na veliki ekran i svi u publici, uključujući i Psyja, vidjeli su ih. Lisa je bila tako sretna i rastopila je svačija srca. 저분이 30대 소리 질러 말을 지금 알아들으신 건가? So you're gonna represent all the foreign people. You're gonna make some noise right now. 3, 2, 1. I onda su čak odsvirali pjesmu zbog koje smo došli. Lisa nikada nije bila ovako sretna i uzbuđena. Nakon koncerta svi smo otišli provjeriti poznatu korejsku zabavu, a počinjemo s najčudnijim hotelom gdje rade roboti. Na ulazu vas pozdravljaju ogromni robotski dinosauri, a na recepciji su roboti umjesto ljudi. I da biste se prijavili, morate im prići, jer ovdje doslovno nema ljudskog osoblja. Mogu staviti ruku u usta dinosaura. Nadam se da neće ugristi. Ovo je stvarno čudno. Na ulazu je bio i robot koji dostavlja rublje. Zdravo. Ovo je recepcija. Morate razgovarati s robotom za prijavu. Zašto nas ignoriraju? Dobar dan svima. Pokazuje ovdje. Ovdje se prijavljujemo. Ovdje možemo sami obaviti prijavu. Dali su nam ključ od sobe. Sve gotovo, prijavili smo se. Ovo je najčudnija recepcija ikad. Izgleda da je cijela zgrada samo sobe i roboti i ništa drugo. Ali barem ovdje nema robota. Kad se automatski određuje kada skenirate ključ od sobe, wow, tako neobično. Stigli smo na naš kat i počeli tražiti našu sobu. I evo naše sobe. Unutra je bila samo obična soba, ali nije bilo robota. Gdje su roboti? Robotski toalet, pritisnimo gumb. Pretplatite se. Budite pametni kao ovaj robot. Ovdje je tablet na kojem možete naručiti ručnike, ogrtače i sve pogodnosti. Pokušajmo.
Face towel 1 amount, others 1 type your request is receiving. I robotski kurir će sve to donijeti. Robotski kurir iz predvorja primio je naš zahtjev i otišao ga ispuniti, ali je otišao u nepoznatu sobu gdje je bio član osoblja da pomogne. Dakle, roboti još uvijek ne mogu potpuno sami upravljati. Robot je pozvao dizalo koristeći svoju robotsku ruku, popeo se na naš kat, stigao do sobe, najavio glasovnom porukom: i pokucao na vrata. Vau, izgleda da je robot stigao. Je li stvarno iza vrata? Ovo zvuči stvarno zastrašujuće. Pomalo je strašno otvoriti ova vrata. Hello? Your delivery has arrived. Please press the open button. Mislim da trebam nešto pritisnuti. Pritisnuo sam gumb i robot je predao ručnike. Wow, dobio sam ručnik. I tada sam poslao robota natrag na njegovu stanicu. Thank you for your order. I sljedeće ćemo posjetiti vrlo čudan hotel i vidjet ćete zašto. Ovo je potpuno kawaii hotel. Medvjed je viši od mene. Što se događa? Jesmo li u vrtiću? Tako je slatko. Mislim, ne razumijem. Jesam li kažnjen i vraćen u vrtić? Cijeli kat bio je ukrašen kawaii patkama i ukrasima. Hoćeš li pogledati ovo? Crv visi iz balona. Mislim, ovo je baš čudno, zar ne? Ali najzanimljivija stvar ovdje je soba. U redu, definitivno smo u vrtiću. Uđi. Sve je ružičasto, ovo je najslađa soba koju smo pronašli u gradu. Jeste li ikada vidjeli ovo? Bazen s lopticama unutar hotelske sobe. Ova soba je savršena za umorne odrasle koji se žele ponovno osjećati kao djeca. Sada plivajmo u bazenu s lopticama. U redu? Ja prvi? Evo idem! Ovo je kako izgleda nakon duge šetnje i napornog dana. Uđite ovdje i uživajte u bazenu s lopticama. Znaš, ispada da vrtić nije tako loš. Malo čudno. Čudno je, ali zabavno. Da, zabavno je. Ovo je hladnjak i izgleda stvarno čudno. Pogledaj to. Vrlo slatki hladnjak s patkom. Otvori se. Super. Ovdje čak možeš zagrlit medvjeda. Dobio sam svoj zagrljaj. Imaju ove slatke male šalice ovdje u kojima očito možete piti svoj kakao. U našoj sobi je disko kugla i svjetli. Nikad prije nisam vidio nešto slično. Sve je ovdje ispunjeno igračkama, čak i lampa u obliku medvjeda. Na krevetu su čak i plišani zeko i patka i stvarno izgleda preslatko. Tu je čak i zavjesa s zečevima. Ovo je prvi put da sjedim u drvenoj kadi. Ovo je stvarno čudno. Nadam se da neće curiti. Zatim smo krenuli prema najekstremnijoj atrakciji u cijelom Seulu. Sada idemo na najviši most na svijetu. Bit će ludo. Super. Da. A zar vas nije strah hodat preko toga? Prvo, trebamo uzeti lift gore. Idemo na 124. kat. Bojiš se? Da, jako uplašen. Stigli smo na 124. kat i odavde cijeli grad izgleda sićušno, ali još uvijek moramo penjati još više do 1821 stope. Okupili su nas u grupu i odveli do stepenica. Sada ćemo se opremiti i popeti na taj most. Izgleda da još moramo hodati 20 katova. Mislili smo da idemo ravno gore, ali još uvijek moramo hodati 200 stopa. Penjemo se još više. U redu, idemo. Već se pomalo umaram od penjanja. Počinju me boljeti noge. U redu, sada smo na 1700 stopa i još imamo 150 stopa do kraja. Pogledajmo ovo. Idemo, u redu. Sada će nas pričvrstiti radi sigurnosti da ne padnemo. Idemo skroz do vrha. Ovo nije tako lako kao što izgleda, ha? O, pogledaj ovo, ha? 1820 stopa. Sada moramo zakoračiti na most. Nema povratka. Upravo ćemo prijeći ovaj most, a ja idem prvi. Prestravljen sam. Što je s tobom? Ne idem. Ne ideš? Reci kad?
Već smo se popeli ovdje. Kako ne možeš ići? Bojim se, trebam podršku. Sada ćemo prijeći preko ovog mosta. Samo ćemo otići tamo. Stvarno je visoko, a ako bi pao odavde, to bi bilo cijelih 10 sekundi slobodnog pada. Išao sam prvi, svaki korak je bio borba, tako je strašno. Bit će u redu, ne brini. Možeš vidjeti tlo odavde. Helen je ostala iza da nas pričeka. Ovo je ludo, ovo je ludo, ovo je suludo. U redu, to je bilo super. Odjednom je Helen odlučila da nam se želi pridružiti. Uspio sam! Bojim se! Pogled je bio fantastičan. Zgrade su bile tako malene, izgledale su kao igračke, ali nakon nekog vremena počeli smo se navikavati na visinu i zapravo uživali u tome. Uspon je također uključivao fotografije snimljene točno na mostu. Nakon toga sišli smo s tornja i otišli u najpoznatiji zabavni park u Seulu. Nalazimo se u najvećem zatvorenom zabavnom parku na svijetu s puno vlakova smrti i jednim od najviših tornjeva za slobodni pad na svijetu. Također imaju karnevale i razne predstave unutra. Sada idemo na najstrašniji vlak smrti. Njegova brzina je 45 milja na sat, s oko 4G sile. U redu, idemo gore. Pripremi se, spuštamo se. Netko će sigurno vriskati. To je bilo super strašno, ali tako sjajno. To je bilo... Zatim smo se smirili na Pokemon karnevalu gdje plešu havajski Pikachuji.